Zdrav, pratim kanal manifestiranja obilja već nekoliko mjeseci na kojem Srđan Roje zajedno sa Sanjom Radović daje doista predivne materijale od kojih svaki čovjek može imati koristi. Ja ne pratim kanal zbog manifestacije niti zbog obilja, to mi doista u životu nije bitno jer manifestiram sa lakoćom, gotovo svakodnevno. Izmanifestirala sam zaista velike stvari u svom životu, od ozdravljenja od karcinoma prije 10 godina, pa do pronalaska srodne duše, rođenja zdrave djevojčice kad su svi rekli da je to nemoguće u svojoj 45. godini. Dakle, manifestacija me ne zanima. Pratim zbog toga što su predavanja izuzetno korisna, vrlo stručna, jednostavnim rječnikom izrečena i podsjećaju nas na naše duboke istine koje svatko od nas ima u sebi. Korist od tih predavanja je doista ogromna, pogotovo onda kad ste u niskoj vibraciji, jer će vas vrlo brzo podsjetiti da lagano možete doći u visoku vibraciju i da se sami možete u nju dovesti. I ono što je meni bilo wow, što mi je potvrdilo da nisam luda kada razmišljam i kada znam da živimo istovremeno u paralelnim realnostima i da sami biramo te realnosti. Svaki put kad u to posumnjam, upalim kanal i pogledam neki od videa jer znam da nisam sama, jer znam da je sve ono što živim i što radim istina i da postoje drugi ljudi koji šire tu istinu i u kojoj svi možemo uživati. Eto, preporučam svima od srca kanal Manifestiranje obilja. Pozdrav, bok!